Drage moje pratiteljice i puno poštovani pratitelji, evo nas u još jednom prilogu iz naše prekrasne Like, iz koje vas najsrdačnije pozdravljam ma gdje bili. Isto tako hvala svima koji me pratite i koji komentirate i lajkate moje priloge. Zapravo, dragi moji, ponovo vodim na rijeku Liku, koja je ovo godišnje doba čarobna. I danas su sa mnom u društvu riječki vuk Nikica i ženin rođak Eso. Vrijeme za plovidbu rijekom danas je idealno. Moj prijatelj Nikica nikad se ne odvaja od svojeg ribičkog štapa. Laganom plovidbom krenuli smo niz rijeku. Ja pitam prijatelja Nikicu kada je zavolio ovu rijeku. Dolaziš na rijeku Liku, koliko si bio star? Ove godine? Ne, inače. Ajoj, kod dite sa ujakom. Sa ujakom? Sa ujakom Ivcom, Kovačevićem iz Klanca. Jel? Da. I od onda uvijek dolaziš na rijeku Liku? Onda. Kao klina sam dolazio na ove, na praznike, ono, aha, ferije i onda tu po 15 dana, ali dođe ujak na godišnji i onda mi išli u ribolov. Da. To je ljubav. Koja je traje, da. Ne treba čovjek ništa ni uloviti, evo, ako samo dođeš, ma tu da. I odmah ti je lipše. Milina. Ne vjerujem gdje sam došao. Da. S ovoga mosta sam skakao na glavu. Mladost. Da. Ne mladost, prije 3-4 godine. Da, bilo je nekih desetak metara dubina. Da. Ima s njim. I to čuva. I suprugin, rođak Eso, uživa s nama u plovidbi. A tu je i turistički riječni brodić koji turiste vozi rijekom sve do Krušičkog jezera. Ispred nas otvara se prekrasan kanjon rijeke Like.
Naš Nikica vješto upravlja sa svojim čamcem. A kako rekao, ženin rođak Eso uživa u svakom trenutku ove plovidbe. Ovdje su od Nikice prijatelji napravili kolibu u šumi pored jezera i tu žive preko ljeta. Plovidba mirnom vodom kroz prekrasni kanjon rijeke Like nešto je što se ne da riječima opisati. Nikica nam usput priča o svojim doživljajima sa ove prekrasne rijeke. A evo susreo nas je i onaj brodić, riječni pun turista. Ovdje već na samom jezeru zastali smo kako bi se odmorili. Ovdje sam digao dron kako bi snimio jezero odozgo. No isti taj dron je neslavno završio kasnije u vodi.
Jezero iz zraka prekrasno je. Puno manjih i većih otočića. Ovdje počinje trenutak pada mojeg drona u vodu gdje postaje podmornica. A vas najsrdačnije pozdravljam, dragi moji, sa ove prekrasne rijeke. Ma gdje bili? Ovom prilikom zahvaljujem dragim ljudima iz Kutine koji su mi pronašli i vratili drona.